Dobar dan još jednom svima koji nisam pozdravila, drage kolege, drage kolegice, i dobrodošli na konferenciju za novinare u povodu javnozdravstvene inicijative Zaštiti se i uživaj u suncu u organizaciji DM-a te portala Miss Zdrava. Ajmo ovako na početku biti malo interaktivni. Neka mi dignu ruke u zrak svi oni koji su danas čak po ovako lošem tmurnom vremenu stavili kremu sa zaštitnim faktorom. O, dobro, dobro, imamo ručice gore. Ja, jedna svjesna publika. Drugo pitanje, tko je od vas unazad godinu dana bio na pregledu madeža? Malo manje, ali 1, 2, 3, 4, 5. Dobro, malo manje nego što se kreme tiče, ali ipak imamo tu kandidata i zato evo hvala Bogu na ovakvim inicijativama da se još jednom podsjetimo zašto je to zapravo bitno. Naime, već sigurno znate da dugi niz godina DM i Mi Zdrava neumorno podsjećaju hrvatsku javnost upravo na to, na važnost, opala, dobro je. Sve okay. Na važnost dermatoloških pregleda i samo pregleda kože, isto tako kao i na važnost zaštite kože od štetnih UV zraka i općenito od nezaštićenog izlaganja suncu. DM već tradicionalno godinama organizira i besplatne dermatološke preglede, tako će biti i ove godine u čak rekordnom broju gradova. Ali evo, sad ćemo nešto malo detaljnije o svemu tome. Danas ovdje s nama akademkinja Mirna Šitum, izvanredna profesorica Marija Buljan, dermatonkolog. Zatim s nama i gospođa Gordana Picek, voditeljica rezora nabave i marketinga DM-a za regiju Adria, te voditeljica prodajne regije u Hrvatskoj, te Dina Levačić, ambasadorica ovogodišnje inicijative Plivačica i prva Hrvatica koja je preplivala La Manche. Svaka čast, dajte jedan pljesak. Dobro mi došle, drage dame, i hvala evo što ste izdvojili svoje vrijeme da sudjelujete u ovako važnoj inicijativi i da podsjetimo sve na zajedno zašto je sve ovo važno. Akademkinjo Šitum, evo možemo krenuti sa vama. Predsjednica ste Hrvatskog društva za dermato-onkološku onkologiju. Možete li možda podijeliti s nama neke najnovije statistike? Raste li ili možda da obog pada taj neki broj oboljelih od melanoma i drugih vrsta raka kože u Hrvatskoj? Hvala vam na pitanju, sve vas srdačno pozdravljam. Ovoj divnoj prilici 13. godinu za redom s DM-om idemo čuvati zdravlje građana Hrvatske. Hvala im na tome. Zadnje statistike iz 2021. godine registra za rak, koji je relevantna institucija Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, govore o 932 novo oboljela te godine, što je 120 više nego prethodne godine. Je li to realan broj? I je li doista toliki broj novih pacijenata se javio, došao da ga pogledamo u naše zdravstvene ustanove? Ne, došao i na javno zdravstvene akcije. Dakle, hrvatski dermatolozi godišnje pregledaju oko 6000 građana Republike Hrvatske u našim akcijama sa DM-om, gotovo 1500-1600, i pri tome otkrijemo ukupno do 60 melanoma. Dakle, značajan doprinos je upravo naših pregleda na terenu tom broju od 932. Kad se tako razmisli o tom broju, čak ni ne izgleda da je jako puno ljudi koji oboljevaju od melanoma, međutim ono što je problem je što njih trećina umire, odnosno dobiva metastaze u petogodišnjem razdoblju života zbog kasno otkrivene bolesti. Kada smo počeli raditi unazad 23 godine naše aktivnosti, 50% naših građana smo gubili koji su imali dijagnozu od melanoma. Sada je to do 30%. Tih 20% pomaka je veliki uspjeh, ali to je očito spor proces i vidimo da imamo još prostora za puno toga zajedno napraviti. Zato smo zahvalni našim partnerima koji nam pomažu da organiziramo, najviše u mjestima koje ili nemaju dermatologe uopće, ili postoji jedan, ili postoje kolege koji su samo u privatnoj praksi pa nisu svim našim građanima zbog financijskih razloga dostupni. Zato obilazimo i hrvatske otoke, priobalje, gdje zbog načina života i velikog broja sunčanih dana, gdje imaju sreću da žive, su u povišenom riziku upravo od nastanka i karcinoma kože i melanoma. To su dva pojma koja razlikujemo, ali uvijek nam je melanom u fokusu.
Evo, kad ste spomenuli sad nešto ranije postotke, izjavili ste da se 60% nas zapravo štiti od sunca i to najčešće u vrijeme godišnjih odmora. Kako zapravo ljude uvjeriti da je potrebno tu nanijeti tu kremu, misliti da se ne izlažemo suncu možda neko najgore vrijeme dana? Kako zapravo osvijestiti ljude da evo upravo te nekakve, nazovimo ih sitnice, ali neke navike mogu doslovno spasiti život? Tako je. Pa gledajte, trebalo bi usvojiti jedan pojam fotoprotektivnog ponašanja i treba razmisliti o suncu koje nije samo na plaži za vrijeme godišnjih odmora, gdje moramo u 10 dana tih postići neku preplanulu boju, a već pojam preplanulosti označava početak nastanka karcinoma u koži. Dakle, to nije zdrav pojam preplanulosti. Drugo, treba razmišljati o tome da je sunce i u hobijima. Najviše melanoma ima kod osoba koje su povremeno na otvorenom, bilo kroz svoje hobije na otvorenom ili su vezani svojim radom na rad na otvorenom pa su time izloženi ultraljubičastom zračenju. Dakle, mislim i dalje da nam mediji tu mogu jako puno pomoći, ne promovirajući preplanulost kao pojam ljepote i atraktivnosti. To je vrlo, vrlo važno. Čini mi se da zapadni osvješteni svijet sve više preferira bijelu, lijepu, takozvanu aristokratsku put. Vraćaju se na one zasade kojima su bile obilježene dame iz godina s početka prošlog stoljeća ili kraja, kada je ta bijela put zapravo bila znak i zdravlja. Danas se sve okrenulo, danas se preplanulost smatra ne samo atraktivnošću, nego pojam, vaš dobar izgled s preplanulošću je pojam zapravo i zdravlja. To nije točno naprosto. Tako da su nama ove kampanje usmjerene ne samo na preglede. Pregledi su naravno najzgodniji našim građanima. Oni smatraju da im je to najvažnije, naravno da vršimo edukaciju u potrebi fotozaštite od ranog proljeća, ako ne i zimi za one koji su jako osjetljivi, pa znate da može vam lice izgorjeti na skijanju zbog toga što ste na visokoj nadmorskoj visini i na neki način ste bliže izloženi ste ultraljubičastom zračenju. Dakle, kada ste danas upitali koliko ih se namazalo naših gostiju jutro sa fotozaštitnim faktorom, relativno dobar broj, moram reći. Za dame je to vrlo važno da osvijeste da nije samo u pitanju zloćudni tumor koji se može dobiti, nego i borba protiv starenja, jer sunčanje i sunce iscrpi kožu, bore se stvaraju, one smeđe fleke neugodne koje dok ste mladi zovemo sunčane, a kasnije ih zovemo staračke iza 50. Pa kako je kome to drago začuti. Tako da ima niz nuspojava i komplikacija koje može izazvati uz karcinome, naravno o kojima moramo najviše znati. Isto tako moram istaknuti da u kvalitetnoj kozmetici, dakle ne govorimo o klasičnoj fotozaštiti, od pudera tekućih koje dame upotrebljavaju, uvijek treba pogledati ima li ugrađen i fotozaštitni faktor. On ne bi smio biti manji od 20, a niti od 30 do 50 za one koji su jako fotoosjetljivi, koji imaju pjegice, koje im smetaju. A zapravo da cijelu godinu koriste fotozaštitu 50 plus ne bi imali ni pjegice. To treba osvijestiti. Tako da moramo više raditi na tome. Evo naravno imamo one vrlo društveno osviještene korporativne tvrtke poput DM-a koje rade zajedno s nama na tome i mi za sebe u svim našim aktivnostima kao i edukaciju o tome kako izgledaju promjene na koži koje vas upozoravaju da s tom promjenom nešto nije u redu. Kad govorimo o redovitim dermatološkim pregledima, možemo li definirati što znači redovito? Je li jednom godišnje dovoljno? Pa malo prije sam baš nešto o tome rekla. Svaki čovjek nema kožu koju treba pregledavati redovito. Imate osobe koje imaju dva obična madeža i doista ne zahtijevaju nikakav preventivni pregled. Liječnik obiteljske medicine je temeljna stručna osoba koja mora procijeniti spadate li u rizičnu osobu. Koje su rizične osobe? One koje imaju 100 madeža na sebi. Ti madeži su različite boje, različitog izgleda. Svugdje su po vama. Uspuste svijetle kože. Imate plave, zelene oči, plavu kosu, crvenu kosu, pjegavu put. Izgorjeli ste više puta u djetinjstvu. To je na suncu. To je
opasnija činjenica za kasniji razvoj melanoma na koži. Ili radite 50 godina na otvorenom, u poljoprivredi ste, mornar ste, ratar ste, igrate tenis, plivate, veslate. Imali smo jednu akciju praćenu Euromelanom sa Olimpijskim savezom, pa su bili naši vaši isto prijatelji koji su profesionalni sportaši i povlačite se u 10 sati u zatvorene prostore vježbati, raditi da ne biste bili na otvorenom do 4 poslije podne kad je najveći UV indeks o kome svaka meteorološka prognoza govori dnevno više puta. Pa bi valjalo to naglašavati kontinuirano. Evo, sjajna je ovo što ste rekli, ovakva akcija i svi koji čine zapravo dobro građanima kao što je i DM. Pa gospođa Picek, evo, ako možete reći iz svog iskustva, DM iz godine u godinu organizira besplatne dermatološke preglede koji često život znače. Kakav je bio odaziv svih ovih godina? Lijep pozdrav svima još jednom. Pa DM od 2011. u suradnji sa stručnjacima naravno organizira te besplatne dermatološke preglede u gradovima i na plažama. Mogu reći da je odaziv izvrstan. Znači, kada bismo gledali kroz sve ove godine, dvije godine nismo imali preglede zbog korone, preko, znači, 14.200 ljudi se odazvalo pregledima i obično je prosjek takav da je 10% njih dalje upućeno na neki pregled dodatan, jer je nešto sumnjivo bilo na koži i neka promjena. Kada bismo gledali samo prošlu godinu, to je bilo oko 1570 ljudi u 8 gradova, s time da je jedno 205 osoba upućeno na daljnji pregled i od njih 205-80 je stvarno imalo ozbiljne neke oštećenja ili karcinome kože. Tako da mislim da su ljudi sve osvješteniji, sve više vide potrebu za time i kao što sam sa gospođom Šitu malo prije razgovarala, puno njih dođe ciljano na te preglede jer već primjećuju neke promjene kod sebe, nisu otišli svome dermatologu pa dođu ciljano da jednostavno ih stručnjaci pregledaju. Tako da je ta briga i neka osviještenost o zdravlju i o brizi kože na suncu sve veća. Ove godine idete u rekordan broj gradova, mi smo ih sad malo prije tamo brojali 14, da, čak 14 da. Gradova. Gdje će sve građani evo moći doći i obaviti preglede? Pa s obzirom na ovo sve što sam rekla i na broj ljudi koji dolaze sve više i više, shvatili smo da je u biti tu prioritet nam da što više gradova stavimo i što više gradova gdje možda i nismo planirali na početku, jer se to bilo usredotočilo na morske gradove, na plaže i tako dalje. Znači, krećemo 8.6. sa Vukovarom, a završavamo 31. kolovoza u Gospiću. Tradicionalno ćemo biti prisutni na utrci na Jarunu 15.6. znači na DM Jumpu, skoku, tradicionalnom milenijskom koje imamo u Zadru. A osim tih gradova bit ćemo prisutni u Osijeku, u Slavonskom Brodu, u Karlovcu, u Čakovcu, u Krapini. Osim njih bit ćemo prisutni na moru u Crkvenici, u Puli, Splitu i mislim da sam jedan grad zaboravila, da li je to Bjelovar? Imotski, naravno. Svaka čast, imam tu šalabahter, ali vi to sve znate na pamet, dobro. Eto, tako da smo ovaj put stvarno izabrali različitu paletu gradova da omogućimo ljudima i uz najavu termina unaprijed da se pripreme, da dođu. Možda će pričekati malo u redu, ali kažem, možda će dobiti koristan savjet i ono najbitnije je spasiti život, ako tako gledam. Upravo tako. Ovo što ste bili spomenuli i za Jarun, velik broj građana se očekuje i na DM ženskoj utrci. Pa evo, ako možete reći neke najosnovnije informacije za one koji ne znaju kada trčimo, jesu li još otvorene prijave, pa evo neke detalje. Pa trčimo 15.6., znači subota na Jarunu, prijave su otvorene, možete se prijaviti putem DM prodavonice ili putem online shopa. Tri su trke, odnosno četiri da tako kažem, dvije su za žene i dvije dječje, za djecu niže dobi, znači i za djecu nešto više dobi, znači od 11 godina i imamo žensku rekreativnu i žensku, znači profesionalnu trku. Kao što i sami znate, preko 10.000 ljudi svake godine je bilo na Jarunu, tu se ne radi samo o utrci, tu se radi o nizu drugih radionica, edukativnih sadržaja i obilje zabave. A budući da je sve u nekom stilu zdravog života, imamo opciju probati DM bio zdrave prehranu, recimo DM bio palačinke napravljene na poseban način. Naravno, pozivamo i muške da budu potpora. Donirat ćemo jedan dio isto, tako da će biti opcija, znači kupnje nekih majci navijačkih za muških tamo, plus niz poklona za sudionice, majcu koju ćete preuzeti na Jaruni, a s obzirom da je taj dan i prva utakmica naših vatrenih, 15.6. organizirat ćemo i veliki skrin ili ekran, pa ćemo i to moći pratiti tamo prije večernjeg koncerta. Tako da je zabava, evo, za cijelu
cijelu obitelj. Sjajno, hvala vam puno gospođo Picek. Profesorice Buljan, evo kad već govorimo o DM ženskoj utrci, mnogi od nas kad dođe ovako lijepo vrijeme smo aktivni na otvorenom, što znači da se adekvatno moramo i zaštititi protiv štetnih UV zraka. Pa ako možete objasniti kako zapravo se pravilno zaštititi, koji faktor izabrati, koju količinu nanijeti? Evo, ja vas sve srdačno pozdravljam i bit će, vjerujem, sunčan dan 15.6. i većina ljudi neće samo doći na utrkavu poslije podne, nego će boraviti zapravo čitav dan tu subotu, tako da treba razmišljati o tome kroz čitav dan. Znači, ovisno o tome kakve smo puti, kakve aktivnosti planiramo i koja je doba godine u našem podneblju, naravno treba razmišljati o načinu zaštite. Danas na tržištu, kao što vidite, postoje zaista različiti proizvodi koji ne samo da su namijenjeni različitom uzrastu, znači postoje proizvodi posebno formulirani za dječju kožu sa posebnim filterima, do onih koji su namijenjeni osobama sa određenim tegobama. Imate, znači, proizvode koji su namijenjeni za osobe sklone alergijama, za osobe koje imaju akne. Imate proizvode koji štite od sunca, ali imaju i druge sastojke koji su ujedno i anti-age. Znači, danas zaista, znači, ne morate čak nanositi neku drugu kremu pa onda zaštitni faktor, nego to imate zapravo u jednom proizvodu. Tako da, što se tiče izbora, isto tako ni oni koji ne vole baš imati kremu ili nešto gusto namazano, isto imaju danas na izbor proizvode poput sprejeva, laganih tekstura, tako da praktički ne možemo imati izgovor za to da ne koristimo proizvode, i mislim da bi svatko trebao se upoznati s tim mogućnostima i primjenjivati ih. Ono što je važno, a osobito za taj dan kad je utrka, treba misliti o tome da se ljudi znoje, da znoj otiru, brišu se, i da ako smo nanijeli zaštitnu kremu, da ako smo se nakon toga obrisali zbog znojenja, da smo ujedno skinuli ne samo znoj, nego i zaštitnu kremu. Tako da treba osvijestiti možda i tamo netko ko će malo animirati ljude i ima obično i sportska neka aktivnost, podsjećati ih na to da obnove kremu, da je ponovno nanose ako se bave sportom u vodi, kada izađu iz vode i obrišu se. Opet treba razmišljati o tome da čak i proizvod na kojem piše cjelodnevna zaštita nije cjelodnevni ukoliko smo ga na neki način mehanički zapravo odstranili. Evo, uskoro će i vrijeme godišnjih odmora, svi ćemo malo pobjeći južnije na more. Moj suprug obično kad smo na moru, onda nagovorim ga da se namaže prvi put, i onda nakon kupanja svega, onda mi govori: pa već sam se namazao, pusti me na miru, imam podlogu. Možemo li, molim vas, evo, za takve ponoviti protokol kad smo na moru, kad smo na plaži, kako, koliko se mazati, i što je sa onima koji zaista možda imaju neku podlogu pa misle: ma meni to više ne treba? Pa podloga je, kao što smo rekli, odraz toga da smo se nezaštićeno izlagali, ali u principu ne bismo trebali doći puno tamniji sa nekakvog godišnjeg odmora, nego što to jesmo sada, ukoliko smo se zaista onako, kak se kaže, štreberski štitili. Kažu da treba nanositi dva prsta kreme, to znači da povučete crtu kreme po, recimo, kaži prstu i srednjem prstu, da bi to bila dovoljna količina za koliko je potrebno za lice i vrat. Sad zamislite tko od nas onda ista tolika količina za jednu ruku, pa za drugu ruku i tako dalje. Tako da pretpostavljam da većina populacija, a to se i pokazalo u nekakvim analizama i istraživanjima, ne nanosi dovoljnu količinu kreme, i ne možemo stoga niti očekivati da je zaštita onolika koliku deklarira proizvođač, jer moramo nanositi dovoljnu količinu, a da bismo postigli takvu zaštitu. Znači, stavite više nego što mislite da treba. Kažu da, recimo, veličina graška ili jedna četvrtina čajne žličice za područje lica, pa zatim za vrat, i tako za ostale dijelove tijela. Nanosite, kažu, svaka dva sata, međutim i češće ukoliko se brišete, kupate, znojite. Ukoliko koristite odjeću koja štiti, posebno tkanu odjeću koja štiti od sunca, onda one dijelove tijela koji nisu pokriveni odjećom svakako treba još namazati. Evo, ne znam, sam još nešto zaboravila. Super, sve ste rekli. Ako ne, kako bude pitanja, slobodno, onda ćemo vas kasnije. Ja sam samo htjela, ako smijem dodati, ono što mislim da je važno da ljude osvijestimo, je možda od dječje dobi. Mi smo se trudili u našim brojnim akcijama i edukacijama i tete u vrtićima,
odgajateljice u vrtićima i učiteljice i profesore u osnovnim školama zapravo podučavati, da zapravo djecu od malena naučimo da je lijepa koža zdrava koža, da je sunce jako važno, ali da trebamo biti, mi kažemo, zdravi i pametni pod suncem. Zapravo da ako nešto krenete od dječje dobi usađivati u svijest, da mislim da će onda kasnije imati bolji odjek i rezultate. Evo možda još jedno podpitanje, kako izabrati pravi faktor za dijete? Pa imate, znači proizvođači deklariraju. Za djecu su dosta zgodni sprejevi jer se lakše nanose i brže se nekako nanosi na tijelo, a opet s druge strane fizikalni faktori koji se uglavnom koriste, filteri koji se uglavnom koriste za dječje preparate su gusti i čine, zapravo ostavljaju trag. Nekad znaju biti zgodni u boji, da djeci to bude čak i simpatično da su namazani pa u boji. Ovoga treba uvijek gledati što je deklarirano. Danas postoje proizvodi koji se već mogu od drugog mjeseca čak života koristiti i naprosto ono što je prošlo kroz FDA, odnosno kroz institucije koje se time bave, je sigurno i za primjenu. Hvala vam puno, profesorice. Evo, Dina, čuli smo što je rekla profesorica Buljan. Ti si stalno u vodi na treninzima. Ajmo sad čuti u praksi. Primjenjuju li naše rekorderke sve ovo što su naše stručnjakinje preporučile i rekle? Da, pa moram reći da sam sad u stresu kad ste rekli da je najbolja ova aristokratska puta. Ja došla ovako preplanula. Da, pa ja se stvarno trudim primjenjivati zaštitu koliko je to moguće, pogotovo što se tiče lica i vrata, ali jednostavno neki put je to nemoguće. Ja naravno prije nego što uđem u more uvijek stavim zaštitni faktor, ali ako provodite po 10-12 sati onda u moru nema tu reapliciranja, nema te mogućnosti, tako da nažalost dogodi se i da onako izgorim pošteno i jednostavno nema tu ničega što me može zaštititi, nema tog zaštitnog faktora koji može toliko dugo trajati ili zaštititi, ali stvarno se trudim ovako i u svakodnevnom životu barem kroz ove neke kreme za lice koje ono svaki dan ujutro stavim, pa je sa zaštitnim faktorom, a prije svakog treninga svakako nekakav viši zaštitni faktor na lice, ali nije baš najjednostavniji i najpraktičnije i mislim da je i ovaj dio što smo uvijek svi u žurbi, pa sad svaki dan trošiti, ne znam, da još 15-20 minuta dok se cijela namaže, nekako mi ne uklapa se baš u životni raspored, ali mislim da je jako bitno, pogotovo što ste rekli od mlade dobi, osvještavati to sve skupa. Djeca provode pogotovo dole u Dalmaciji jako puno vremena na moru, na suncu. Ja znam kad sam bila mala, pošalju te pa zabavljaju se vanka. Mislim, moji roditelji su bili takvi da su nas trackali, kako bi rekli, mazali, i kad si dijete ne dati se, pusti me na miru si, ali jako je bitno to osvještavati od početka. Evo, ja moram reći da sam okružena uglavnom prijateljicama, muški to toliko ne svačaju ozbiljno, ali prijateljicama koje su jako osvještene po tom pitanju da primjenjuju zaštitu od sunca svakodnevno tijekom cijele godine, ne samo kad se idu sun i da su svjesne da izbjegavaju jako sunce, znači ide se ili ujutro ili na večer, a to dijelo zato što i gužva usred dana, pa i mi to, i to izbjegavamo usput. Ali da, evo, ja moram reći da sam jedna od onih koja ima na stotine sitnih madeža koji jednostavno su neizbježni uz moj sport. Na početku kad sam postavila pitanje vezano za kreme sa zaštitnim faktorom, zaista je dosta velik broj vas diglo ruku, međutim drugačije je malo bilo kad su bili u pitanju dermatološki pregledi. Spomenula si sad madeže, kako ti stojiš s tim, iskreno? Pa evo, iskreno, ja onako sama sebe prekontroliram i ako vidim nešto da mi je imalo nekako sumnjivo, isto imam sreću što imam prijatelja neki koji su i liječničke struke, pa onda slikam, šaljem pitanje, je li to što zabrinjavajuće ili ne. Tako da pazim sama na sebe, naravno ima dijelova tijela, leđa ili nešto što ne možeš pogledat, ali imam i mamu koja uvijek me maže, pa ona bi sigurno rekla ako bi vidjela nešto zabrinjavajuće, tako da trudim se prvenstveno ja sama brinuti o tome i naravno ako ikako vidim išta da je imalo onako zabrinjavajuće, otići pregledat, jer mislim da kad da ne treba se bojati, opet otići u doktora i misliti sajme šta ako ode
idem bez veze, pa ispašću onako da tratim vrijeme ili nešto, ali bolje je i potrati vrijeme da vam možda i neko zakoluta očima, nego da se dođe prekasno kad onda više nema pomoći. Upravo to, prevencija nekako kao ključ svega. Gospođo Picek, DEM u sklopu svoje marke Sundance, evo imamo svi na stolovima pa možete pogledati i tamo, ima zaista velik raspon zaštitnih faktora, tekstura i proizvoda. Čime se DEM zapravo vodi u kreiranju formulacija svojih proizvoda za zaštitu od sunca? Pa evo, uglavnom smo sve već rekli kakva sve sredstva postoje. Znači, s obzirom na užurbani način života, na promjene koje se dešavaju, znači cilj je da napravi se sredstvo koje će se što brže i što lakše nanijeti, da bude prilagođeno različitim tipovima kože, da li se to radilo i o dobnoj strukturi, znači od dječje kože do starosti kože, do toga da su to neke lake hidratacije, tako da imate i kreme za lice, znači koje su izuzetno lagane i u obliku gela se nanose i slično, tako da nije ono ko što kažemo ne mogu se namazati jer ću dobiti prištiće ili nešto. Znači, do kompletno cijelog tijela. Ova bijela linija znači namijenjena je za senzitiv kožu, kožu koja je sklona alergijama, znači osjetljiva koža. Postoji alverde linija, znači čisto prirodna linija. Tako da imamo faktore od ulja i faktora, znači primijenjen za bilo koju dobnu skupinu i za bilo koju kožu. Da li se radi, recimo spomenuli ste svoga muža ili djecu koja su aktivnija, gdje imamo znači i nanošenje u spreju, čak imamo i muške takozvane kreme, nikakva nije razlika u odnosu na žensko osim što se brže upija i što ga možete uloviti u letu da ga špricate po plaži, isto kao i dijete, znači u boji i faktore, tako da svako može izabrati samo je želja da dođe tamo i pogleda šta mu je primjereno. Isto tako postoji kreme za zaštitu nakon sunčanja koje pružaju i vraćaju hidrataciju, znači od kože lica ženama i kao što ste rekli anti-age kreme, znači sve možete uvesti ne 3-1 nego 5-1 dana, samo treba donijeti odluku, uzeti to i šta je još najbitnije primjenjivati. Jer puno nas to uzme pa uopće ne primjenjuje nažalost. Da, uvijek nam je nešto važnije, bitnije od vlastitog zdravlja, dok nažalost ne bude prekasno. Pa evo, nadam se da ovakvim akcijama, inicijativama, porukama ćemo još više osvijestiti naše sugrađane. Polako ali sigurno došli smo do kraja naše konferencije. Ja bih samo zamolila, evo, drage dame, sve vas, ako možete za kraj evo uputiti nekakvu poruku javnosti. Pa evo, ne znam, vi ste vjerojatno već rekli ili niste, ako imate još nešto slobodno. Pa evo, uglavnom sam rekla, znači koliko smo primijenili tijekom godina, u biti ta briga i misa o vlastitom zdravlju i koliko je bitno zaštititi se na izlaganju suncu je sve svjesnija kod svih nas. Primijetili smo da ljudi puno više znaju, samo smo isto tako primijetili da sve ono što znaju, nažalost, ne primjenjuju u svakodnevnom životu. I to je taj korak gdje mi želimo napraviti promjenu, da jednostavno, ko što sam konkretno rekla kod krema, nekad i sebe znam uloviti, kupim sve i stojim na polici, ali trebam primijeniti. Tako da evo, pozivamo sve da jednostavno dobro je biti na suncu, samo naučimo se pravilno izlagati suncu i krenimo, znači, sa ispravnom njegom i koristim sve, evo, da pozovem vas na utrku 15.6. gdje ćemo zajedno sa stručnjacima omogućiti, imat ćemo 4 dermatologa koji će raditi preglede, imat ćemo sredstva za sunčanje koje će biti tamo, znači, besplatno svima dok trče, dok se zabavljaju na korištenje i evo, uživajmo svi na suncu i budimo zdravi. Hvala, akademkinja Šitum. Hvala lijepa. Prošle godine me nazvala jedna gospođa i rekla, lani sam kupila kremu za sunčanje, mislite li vrijedi li ona i ove godine? Koja je to koja je izdržala količinu koju je trebala gospođa nanositi, jel, ja bih rekla. I evo, nastavno na što, ovo što je rekla gospođa Picek, doista, ako niste dovoljno stavili, nema velike koristi od toga i ako niste redovito obnavljali. Ja bih rekla da ne smijemo zaboraviti da je koža naš najveći organ. Odrasla osoba ima 1,8 metara kvadratnih tog organa. Ona je ogledalo svega što se u nama događa, a i centar pojave bolesti i tumora. Dakle, budite pažljivi prema koži, njegujte je, ljepše ćete se osjećati, bolje izgledati. Izbjećete onu jednu naglu liniju koja se dogodi gdje osvijestiš kako si ostario od prošle godine. Sa fotozaštitom redovitom taj proces će ići puno sporije i diskretnije. Drugo, pregledajte se i sami, nije to takav problem veliki, pa evo, gospodin Jovičić, ogledalo u ogledalo, malo to morate
naučiti kad ste već tako i odgovorni, to je sjajno. Svaka promjena na koži koja vam je probudila pozornost, koja izgleda potpuno drugačije od drugih, koja je naglo narasla, to je promjena zbog koje morate otići vašem liječniku obiteljske medicine. A on će potvrditi je li sumnjiva ili nije. Svakako gledajte svoju kožu. Hvala puno, profesorice Buljan. Evo, ja neću ponavljati, ali sve ovo što je rečeno, mislim da je jako važno i da upamtimo da je lijepa koža zdrava koža. Upravo vi ste ti koji ćete zapravo najvećim dijelom utjecati na to da ona ostane zdrava, barem što se tiče ovog aspekta vezanog za izlaganje UV zračenju. Hvala puno i evo za kraj Dina, znam da to ne može biti sa ove stručne strane kao što su to rekle naše doktorice i gospođa Picek, ali evo barem s ovog sportskog dijela nas možda i lajka koji ne znamo toliko puno, pa evo neka možda tvoja iskustva i poruka za kraj. Pa ja bi više i s ove ženske mlade strane rekla, to je ono da trebamo prvenstveno paziti mi sami na sebe i da par možda lijepih fotografija za društvene mreže ne vrijedi riskiranja zdravlja dugoročnog, tako da pazite na sebe, a lajkovi su manje bitni. Hashtag ima filtera. Da, tako. Da. Sve, danas umjetna inteligencija, svašta može napraviti, pa sigurno može dodati ten na fotografiji. Može, provjereno znam. Hvala vam puno, drage dame, divne poruke za kraj. Hvala i vama još jednom, drage kolege, kolegice, što ćete prenijeti ovu važnu poruku o redovitim dermatološkim pregledima i naravno zaštiti kože od štetnih UV zraka. I još jednom pozivam sve da evo posjetite stranice i DM-a i portala Mi Zdrava, gdje tamo imate sve detaljno opisano, objašnjeno i što je najvažnije popis gradova, ovih 14 što smo nabrojali imate tamo, pa možete sve to lijepo prenijeti javnosti. Hvala vam puno još jednom.